Projekt revitalizacije placa u Lapadu počeo je još prošle godine otvaranjem vrtnog centra te postavljanjem rampe za lakši pristup osobama s invaliditetom. Tvrtka Sanitat s ovim projektom nastavlja. 25. ožujka raspisan je natječaj za davanje u zakup tamošnjih prostora. Znači, natječaj je gotov, potpisan je ugovor sa jednom poznatom drniškom pršutanom Baba Delicije, te evo do 1.6. očekujemo da će oni otvoriti pršutoreznicu na, kao nekakav novi sadržaj toj placi koji do sada uopće nije postojao u gradu. Prema najavama, novi sadržaj građani mogu očekivati vrlo skoro. Oni moraju ući u prostor do 1.5., znači nakon toga sredi uređivanje, to naravno sve o njihovom trošku, te očekujemo da bi oni već od 1.6. trebali to otvoriti i početi sa radom. Mislim, njima je u interesu da otvore i počnu s radom što prije. Prvi čovjek Sanitata dosadašnjim pokušajima revitalizacije nije u potpunosti zadovoljan, no ističe, na Lapadsku placu stiže i još sadržaja. Nisam još skroz zadovoljan sa tim kako ona zaživjela, međutim s nekakvim novim sadržajem koje planiramo i u budućnosti dovesti još nekakve proizvođače OPG-ove koji nisu bili uopće, koji ne postoje u gradu, recimo tipa nekakve mljekare, tipa nekakvu prodaje meda i tako dalje. Znači evo, ovim putem i pozivam sve zainteresirane da mi se jave, da vidimo na koji način bi eventualno još dodatno oživjeli tu placu. Očekivanja su kako će novi sadržaj na Lapadsku placu privući veći broj građana, ali i prodavača koji će banke napuniti češće od dva puta tjedno.